odluka Ustavnog suda je ono što smo i predvidjeli. A predviđajući takvu odluku, napravili smo poučeni iskustvima sa radom Ustavnog suda, gdje u pravilu kada je riječ o više građana i njihovom zahtjevu donose suprotno stavu građana odluke, a mogući je rezultat takvom radu Ustavnog suda u činjenici kako su došli u fotelje članova Ustavnog suda, zahvaljujući glasačkoj mašineriji. Zbog svih tih razloga Hrvatska udruga sindikata će ići s inicijativom i izmjena u tom smislu Ustava i Zakona o Ustavnom sudu o ukidanju Ustavnog suda, a to crpimo u iskustvima anglosaksonskih pravnih sustava i tih zemalja koji nemaju Ustavni sud. U tom slučaju ćemo predložiti da te ovlasti Ustavnog suda pređu među ovlasti Vrhovnog suda. Za nas je inicijativa za referendum neprijeporna, radi se o volji suverena, a to je hrvatski narod, hrvatski građani. Oni su tu volju vrlo jasno i nedvosmisleno iskazali davanjem preko 800.000 potpisa ili koliko je već na kraju izbrojano, dakle jednim ogromnim brojem, i u tom trenutku nitko, ni na koji način, prema meni, prema nama, nema pravo arbitrirati, nema pravo ocjenjivati svrsishodnost i politički oportunitet referendumskog pitanja. Ustavni sud je to pravo uzeo, a mi u demokratskoj državi ne možemo drugo nego da tu činjenicu prihvatimo i da sutra, ako nam građani daju povjerenje i ako budemo u poziciji dobre vlasti, izmijenimo određene propise koji će ubuduće ovakvo arbitriranje onemogućiti. Ovo je jako loše za hrvatsku demokraciju, ali takvu vladu imamo. Odluka Ustavnog suda za mene je očekivana. Rekao sam, najavljivao sam da suci Ustavnog suda jako dobro osluškuju javni govor vladajućih, ali ono što je tragično za Hrvatsku da je ova odluka i prije formalnog odlučivanja danas bila poznata već sinoć. To dovoljno govori o vjerodostojnosti onih koji su tome odlučivali. Želim vjerovati da će i sindikati shvatiti da referendum mogu i moraju provesti, ali na drugačiji način. Mi ćemo i u tome pomagati. Na ulici, na gradskim trgovima i hrvatskim gradovima i ulicama, da. To je za Hrvatsku nužno, potrebno i jedini je način da se obranimo od ovog nasilja na zapadne neposredne demokracije u Hrvatskoj. Ne pada nam na pamet komentirati odluku Ustavnog suda. Sudska tijela su nezavisna u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je podijeljena na 3 stupa vlasti, od koje je jedna sudovi. Prema tome, doista nama u zakonodavnom tijelu ne pada na pamet komentirati sudske odluke.